I'll get a take there, pal. Oh, grandma Liam. Oh, God, that's long been a quout. Ovo li je sve palo? Ovo je sve palo, ti crveni limu. Sve crveni limu? Ti crveni limu, sve. I ovo? Sve, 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 sve. I ovo ovamo sve zbužvano. Evo ovo kako je na zove. I ovo sve padne. To je mnogo palo. To nije bilo pričvršćeno možda.